Kako bi smanjili postojeći jaz, studentski zbor sveučilišta u Mostaru sajmom udruga odlučio je aktivnosti, ideje i poduzetništvo studenata približiti profesorima i potencijalnim poslodavcima. Stoga se danas okupilo 12 različitih udruga koje su svaka na svoj način prezentirale svoje aktivnosti i djelovanje. Želimo upravo dati prostor tim udrugama da pokažu svoje djelovanje i da dokažemo dinamiku koju studenti sveučilišta imaju, jer često su podcijenjeni i ne dobivaju dovoljno pažnje i, kako bi se reklo, potvrde da se njihov rad cijeni i da taj rad nečemu vodi. Cilj ovog današnjeg sajma jest upravo da na neki način predstavimo sveučilište u Mostaru, studente sveučilišta u Mostaru, ali također i udruge sveučilišta u Mostaru, da studenti sveučilišta doista rade i funkcioniraju kroz svoje van nastavne, izvan nastavne aktivnosti, te na ovaj način ovim događajem želimo potaknuti širu zajednicu da prepoznaju što to studenti sveučilišta u Mostaru doista rade i koji su benefiti toga što rade. Različite su aktivnosti kojima se studenti kroz rad udruga bave. Organiziraju kazališne predstave, debatne skupove, večeri kroatista kojima je zadaća promicanje kulture na sveučilištu, a organizirali su i svoj racing team. Većina aktivnosti je humanitarnog karaktera. Mi nastojimo studentima društvenih znanosti pružiti mogućnost stjecanja praktičnih vještina kroz projekt, prvenstveno kroz simulirani parlament u kojem mi okupljamo studente iz Mostara, Sarajeva i Banja Luke, simuliramo rad oba doma parlamentarne skupštine BiH i na taj način razvijamo govorničke vještine, prezentacijske vještine, razvijamo parlamentarni duh u Bosni i Hercegovini. Iz studentskih udruga pozivaju studente da se priključe udrugama jer društveno angažiranim aktivizmom otvaraju se brojna vrata za svjetliju i uspješniju budućnost.